S nama je u studiju Novog dana Dalija Orešković, predsjednica stranke s imenom i prezimenom. Dobro jutro. Dobro jutro. Dakle, od petka imamo jedno usijanje na političkoj sceni sa valjda rekordnim brojem izjava i komentara koji su dali ustavni stručnjaci, pravnici. Što ovo znači za poziciju centra i ljevice u kampanji? Znači mobilizaciju svih progresivnih snaga ovog društva koje sada imaju motiv više za izaći na ove izbore, izboriti se za to da državu izgradimo iz temelja, ojačamo nezavisne institucije i omogućimo stvarni politički pluralizam i u Hrvatskom saboru i u svim drugim institucijama i tijelima. Vidjeli ste komentare sa velike govornice sabora HDZ-a. Zapravo gotovo svaki govornik se osvrnuo na Milanovića ili oporbu. Točno, i to pokazuje da je HDZ svjestan da im se sada zadaje jedan, pa reći ću to tako, smrtni udarac, i to su debelo, debelo davnih dana zaslužili. Naime, kada kažu da ih nije strah, pa ne bih rekla, s obzirom na to da doista se nisu bavili sami sobom, nisu se bavili svojim programom, nema tu programa, zna se što je program HDZ-a, ali nije bilo niti vremena da se pohvale još jedanput svim velikim uspjesima ove vlade Andreja Plenkovića. Previše vremena im je oduzelo upravo to spominjanje svakoga u opoziciji ponaosob, pa tako sada evo i predsjednika države Zorana Milanovića koji se uključio aktivno u kampanju. Ajdemo vidjeti što nam je s institucijama. Dakle, ovo je presedanski slučaj koji se nikad nije dogodio. Izrijekom ne piše u Ustavu da se predsjednik ne može kandidirati, ali nije u duhu Ustava i otprilike većina, dakle, stručnjaka se slaže s tim da je to nespojivo da netko ko obnaša dužnost predsjednika Republike izlazi na listi na parlamentarnim izborima, dakle, trebao bi prije dati ostavku. Dakle, neki su to prozvali udarom na Ustav, HDZ destabilizacijom uopće demokratskog poretka. Pretpostavljam da, dakle, predsjednik i njegov tim imaju planove što dalje ako danas Ustavni sud odluči da to jednostavno nije dozvoljeno. Dakle, je li to udar na institucije? Ovako. Složila bi se načelno u teoriji sa obrazloženjem da ovo, iako nije izričito zabranjeno, doista nije, ali nije u duhu Ustava. I sve bi to bilo u redu da taj Ustav davnih dana nije postao avet. Kroz ovaj mandat, ali i ranije kao motiv za ulazak u politiku, bila je moja tvrdnja i zaključak da je taj ustavno-pravni poredak dokinut. Davnih dana njega u bitnim stvarima više nema. A kada govorimo o institucijama, upravo su institucije djelovanjem HDZ-a urušene do kraja. Evo, napomenut ću samo par primjera o kojima sam vrlo, vrlo, vrlo često govorila sa saborske pozornice i gledala tu nemoć i ustavnopravnih stručnjaka, ali i samog Ustavnog suda na ono što izričito u Ustavu piše. Ako govorimo baš o predsjedniku države i odnosu između predsjednika države i vlade, jedna od nedvojbenih, jasno napisanih rečenica kaže da su predsjednik države i vlada dužni sukreirati vanjsku politiku. Po tome smo u ustavnoj krizi već neko vrijeme. Ali nikome ništa. Svi su šutili na izravno kršenje jasne, obvezujuće odredbe Ustava. Prva i osnovna stvar. Da ne govorimo onda dalje. Prema tome, ako takav ustav u onim svojim jasnim odredbama nije bio poštovan, nismo ga se pridržavali zato što su svi išli linijom manjeg otpora, jel, bili su svjesni institucionalne nemoći da se ta nepravilnost ispravi, kako sada možemo reći da nešto nije u duhu nepisanog pravila? Dobro, ali kako gledate sad na ovaj Milanovićev potez? Je li to sad neki trik? Pa trik koji će odraditi dobro u korist oporbe i protiv HDZ-a, jer ne može se podržavati, dakle, kršenje Ustava ako to jest kršenje Ustava. Vjerujem da postoji, evo, plan B, da možda ne mora biti uopće na listi, da je ovo politički manevar s kojim se, dakle, dobila vidljivost i da će birači znati da ako zaokruže SDP su zaokružili za Milanovića kao premijera. Da smo u normalnim okolnostima, drugačije bih možda komentirala ovu situaciju, ali država se doista nalazi u izvanrednom stanju. Tvrdila sam i
prije, davno prije svake naznake da bi se ovako nešto moglo dogoditi, da je ustavno-pravni poredak, da su institucije ove države urušene upravo djelovanjem HDZ-a. Dakle, moje pitanje prema ustavno-pravnim stručnjacima glasi: što nam je to još od tog Ustava i od institucija ove države ostalo da ih sada trebamo na principima ili načelima ili nepisanim pravilima braniti? Toga nema. Gdje su bile oštre kritike, ali ne samo kritike u smislu joj, ovo nije lijepo i nije baš u redu, kada je HDZ oktroirao nova izborna pravila, odnosno novi kroj izbornih jedinica, suprotno izričitoj uputi Ustavnog suda? Da, bilo je onih 11 ustavnih stručnjaka koji su tražili razgovor s premijerom, pa nisu mogli odreagirati. I kapitulirali neposredno nakon tog razgovora, jer je nakon toga diskurs išao: pa dobro, ovo sad zbilja nije bilo u redu. Zbilja predstavljalo kršenje svih demokratskih standarda, ali ajde, taj HDZ ako ponovno dobije vlast, onda će oni u sljedećem mandatu možda ispraviti sve što su sada nakaradno postavili. Je li to realna i izgledna opcija? Naravno da nije. A što je potom povodom zahtjeva opozicije napravio Ustavni sud? Sam sebi je skočio u usta. Iako ima jasne dokaze da način na koji je HDZ prekrojio ili prepravio izborne jedinice nije u skladu sa obvezujućom uputom Ustavnog suda, u svojoj nemoći Ustavni sud je rekao: ma dobro, nema veze, i ovo je u redu, idemo po takvim pravilima na izbore. Što je Ustavni sud napravio po pitanju dopuštenosti ograde na Markovom trgu? Postoji jasno pravilo po kojem ta ograda može tamo stajati samo ako je takvo ograničenje propisano zakonom, a ne uredbom vlade. I tu je Ustavni sud kapitulirao. A da ne govorim da je Ustavni sud najviše razočarao građane, Ustav Republike Hrvatske i demokraciju kao takvu, kada je rekao da se sve one mjere i ograničenja koje je propisao stožer za obranu od COVID-a bilo dopušteno uspostaviti običnom, a ne dvotrećinskom većinom. Želim reći, mi smo se od našeg Ustava udaljili davnih dana. Ono što bi trebao predstavljati pisani ustavno-pravni i politički poredak ne postoji. Uspostavljena je sila i mašinerija jedne političke kriminalne oligarhije i sada ja pitam: koje su to pristojne, demokratski civilizirane izborne metode po kojima bi se moglo promijeniti takvo stanje? Jučer je na saboru HDZ-a veteran Vladimir Šeks išao korak dalje s jednom idejom da bi Ustavni sud mogao tu odreagirati protiv predsjednika, u smislu da bi mogao dovesti u pitanje sposobnost predsjednika da vrši svoju dužnost i opozvati ga. A je li? Pa evo, imam poruku za Vladimira Šeksa. Pozdravlja ga zmija otrovnica koja šiklja otrovi svojih šupljih zubi. Tako me Vladimir Šeks opisao. Smatram da on, kao jedan od supisaca prvog hrvatskog ustava, nije dostojan da o tom ustavu ili o ovoj državi više bilo što kaže. Da je njemu bilo do ustavnog poretka, onda bi evo i sam rekao svom predsjedniku vlade da ne može sam potpisivati nekakve nove vatikanske ugovore bez da predsjednik države o tome ima bilo kakvu riječ. Reagirao bi i tada kada je Andrej Plenković u želji da ponizi instituciju predsjednika države sam uputio svoj prijedlog o Ukrajini na izglasavanje u Hrvatski sabor. Dakle, i to je bilo kršenje ustavno-pravnog poretka. Ono što Vladimir Šeks želi jednopartijski monopol nad svim institucijama ove države, i meni je drago da mu je napokon ne Zoran Milanović, nego čitava ne HDZ-ova javnost rekla da je tome dosta. E sad, pratit ćemo u idućim danima što će to značiti za rejting. Agencija Ipsos je odmah po objavi Zorana Milanovića na uzorku 600 ispitanika provela istraživanje za Dnevnik Nove TV. 32% ispitanih želi kao premijera vidjeti Zorana Milanovića, 30% premijera, dakle, Plenkovića. Tu je pomak iz stranke, dakle, radi se o jednom vikendu, znači radi se na efektu netom nakon objave. Je li ovo vjetar u leđa u pravom smislu riječi? Da, to je vjetar u leđa. I mene su iznenadili ovakvi rezultati i ovakav skok. Ali sada na tome ne treba stati, ne treba se opustiti. Mislim da taj motor pokretač mobilizacija građana da izađu na izbore
treba sada samo dalje rasti. I meni je drago da je ovakav rezultat ankete što se tiče kandidata za premijera, ali želim istaknuti da se ja zalažem za politički pluralizam, zalažem se za to da niti jedna grupacija nema čvrsti i neupitni monolog koji ne dopušta razgovor i iznošenje različitih viđanja i prijedloga rješenja. Taj monolit smo vidjeli sada u proteklih 8 godina vladavine Andreja Plenkovića, kako se nikakav protuprijedlog, nikakav amandman, nikakva inicijativa nije moglo uopće dopustiti da se javnosti na pravi način predstavi. I ako želimo pravu političku promjenu, onda je ona upravo u pravcu dopuštanja tog političkog dijaloga na mjestu koje za takav dijalog i postoje, to je Hrvatski sabor. E sad, nastajanje velike koalicije, vi jeste različiti, centar lijevo, ali ste različiti u pojedinim politikama i sad ok, politika je stvar kompromisa i dogovora i tako dalje. Vidimo da na nekim temama zapinje, evo sad ovo posljednje što smo imali prilike čuti, je li Radnička fronta izvan dogovora i Katarina Peović? Pa jučer su o tome javnost obavijestili i Peđa Grbin i Katarina Peović. Mogu samo reći da mi je žao, bez obzira što su politike moje stranke ipak u području nekakvog lijevog centra, liberalnih politika i tema. Katarina Peović kao zastupnica je bila prilično moćna, pripremljena, argumentirana. U brojnim temama, u početku kada ih je iznosila, činila se kao ono radikalna, kasnije je nešto što ona predlaže bilo prihvaćeno kao mainstream jedne šire političke grupacije. Tu želim napomenuti da je ona prva predložila da se pravo na izbor žene u slučaju pobačaja vrati natrag u Ustav. Imala je dobre ideje s kojima se ja slažem po pitanju ukidanja nekih međunarodnih sporazuma o arbitražama. Njezin glas je u Hrvatskom saboru bio dobrodošao i koristan upravo u onom što ja zagovaram, a to je taj pluralizam mišljenja i ideja koje u konačnici mogu biti samo na dobrobit čitavog naroda, jer eto, dođu do nekog rješenja koje možda drugima u tom trenutku nije palo na pamet ili nije bilo politički oportuno da se snažno zagovara. Sad, Peđa Grbin je još nakon ovog prvog prosvjeda rekao da je vrijeme da se spusti ego i da se umanje ti neki disonantni tonovi. Vi jeste u svjetonazorski, mislim, sličnom spektru i tu nema nekakvih velikih, dakle, prijepora, ali mislim mogu biti prijepori oko formiranja lista, oko 100 stvari. Vi ste svojedobno, dakle, imali također okršaj sa predsjednikom Milanovićem, nazvao vas je narikače i vas i gospođu Puljak, jeste to izmirili? Mislim, jeste imali osobni razgovor nakon toga? Nisam. Zoran Milanović je isto tako samo za mene izjavio da sam njegov najveći zez. Ma dobro, mislim da su to sada doista sporedni prijepori. Činjenica je da sam ja tada jedan potez ili jednu situaciju u kojoj se predsjednik države zatekao kritizirala. Mislim da je i Zoran Milanović dovoljno jak i karakteran da može prijeći preko toga. I mislim da ako ostanemo u ovoj koaliciji, ako je i dalje stranka koju predstavljam tu dobrodošla, da će se od mene očekivati da i nadalje jasno ukazujem na sve ono što smatram da predstavlja nekakvu devijaciju ili odstupanje od očekivanja bilo nekoga unutar te grupacije ili od svih nas u cjelini. I za kraj, treba li mijenjati slogan Koalicije za bolju Hrvatsku, Koalicija za vladu nacionalnog spasa, kao što je Milanović najavio? Pa to su sve bile neformalne nekakve najave. Nije to bio dogovoren radni termin koalicije. Kakav će slogan u principu u konačnici biti, to ćemo se još dogovoriti. Meni se ova rijeka pravde poprilično sviđa. Hvala vam. Hvala vama.